Nakon što je krajem ožujka održana u Splitu tribina Istina o pravoslavnim Hrvatima u organizaciji Udruge za promicanje istine o hrvatskoj povijesti, održana je u Osijeku. Poseban gost na tribinama je hrvatski arhijepiskop Aleksandar, koji je govorio o problemima oko ponovnog uspostavljanja rada Hrvatske pravoslavne crkve. 2011. bio je popis drugačiji. Tamo su se ljudi izjašnjavali po narodnosti i po vjeroispovijesti. I tako kao Hrvati pravoslavci, Hrvati s jedne strane po vjere pravoslavci, upisali su se 16.647. Taj broj u tom trenutku je veći od svih vjernika, svih vjerskih zajednica upisani u evidenciji vjerskih zajednica. Nažalost, kaže arhijepiskop, pri zadnjem popisu stanovništva 2021. godine građani nisu niti imali tu mogućnost opredijeliti se kao pravoslavni Hrvati. Osnovni je problem vezan sa činjenicom da se formalno ne dopušta formiranje Hrvatske pravoslavne crkve. Predavanje na tribini održali su Igor Vukić, Tihomir Dujmović te Damir Borovčak, koji je istaknuo kako je najtragičniji period za pravoslavne Hrvate bio tijekom Drugog svjetskog rata. Poslije cjelokupnog pokolja svećenstva koji se dogodio kad su takozvani osloboditelji krenuli u svoje egzekucije, kompletna Hrvatska pravoslavna crkva iz vremena 42. do 45. 70 svećenika je ubijeno. O tome se danas ne govori ili se gotovo ništa ne zna ili se prešućuje. Nakon Splita i Osijeka, tribine Istina o pravoslavnim Hrvatima tijekom travnja biti će održane u Rijeci i Zagrebu. Na tribini je predstavljen i zbornik radova simpozija Hrvatske pravoslavne crkve koji su 2018. i 2019. održani u 4 najveća hrvatska grada.